Srdačan pozdrav, ja sam Sanja Krmpotić, mentorica za gostoljubivost, lojalnost i zadržavanje gostiju i klijenata i dobrodošli na moj Sagape kanal posvećen moći gostoljubivosti i kako ostvariti najvažniji cilj najuspješnijih, poslovno najuspješnijih, a to je kako zadržati svoje klijente, kako god ih vi nazivali, gosti, kupci, studenti, pacijenti, jer bez naših klijenata nema niti našeg uspješnog poslovanja, a pogotovo dugoročno održivog poslovanja. Namjera snimanja ovih mojih videa su brojna videa koja su meni pomogla i još uvijek mi pomažu vezano za različita životna i poslovna pitanja i teme i često sam se znala pitati kako videa koja su predstavljala kvantni skok u mom životu i odgledalo svega nekolicina ljudi, a meni su toliko puno značila. Tako da se nadam da će i pouke iz ovih mojih videa pomoći barem nekome od vas. Ako to bude i samo jedna osoba, moja misija je ostvarena jer ima jedna sjajna izreka koja kaže da naša ostavština nisu velika djela, nego svaki život koji smo dotaknuli. Ja vama želim puno klijenata kojima ćete na najljepši mogući način dotaknuti njihove živote, a oni će vam to uzvratiti tako što će vam se vraćati, dovoditi vam nove goste i klijente i preporučavati dalje. Hvala vam lijepa na posjeti mom Sagape kanalu, srdačan pozdrav i nadam se da se vidimo ponovo.